Nalazimo se u blizini Domovinskog mosta na području vodocrpilišne zone Velika Kosnica. Ovdje udruga Projekt i sindikat Alternative radi na tome, uređujemo okoliš i od toga radimo eko vrtove jer smatramo da je dosta čekanja nekakvih promjena. Ako mi nećemo svjedočiti te promjene i mi sebe početi mijenjati i raditi nešto da budemo slobodni, a jedno što možemo obrađivati zemlju i proizvoditi hranu, za početak krećemo od takve inicijative. Evo, tu je uz nas je i još jedan naš član, pa neka on kaže svoje mišljenje o ekovrtovima. Ovako, jedino što u današnje vrijeme nas može izvući iz domova je druženje. Mi smo osmislili druženje na način da ujedno stvaramo ovaj vrt koji će svim našim članovima, ljudima dobre volje koji su spremni sudjelovati u ovakvim i sličnim akcijama. Nije bitno li to na ovoj lokaciji, to može biti bilo gdje u svojoj sredini lokalnoj. Podijeliti iskustva, podijeliti radost, prijateljstvo, pa i svoje slobodno vrijeme. Zašto baš tu na ovoj lokaciji? Upravo zbog toga što na ovoj lokaciji se već sustavno godinama zanemariva pitka voda, pošto je vodocrpilište tu jako blizu, zadnje vodocrpilište na području grada Zagreba gdje se planira crpiti pitka voda, a svjedoci smo da tu već godinama ilegalna odlagališta postoje koja mjerodavni ne vodu računa o tom i jednog dana će se naša djeca pitati, svi smo morali odrasti u ovakvom okruženju. Vrijeme za promjene bi davno bilo da se nešto napravi, a eto, mi nismo zakasnili, mi već godinama radimo na tome istom području. Razvrstali smo otpad, ovo je samo korak dalje ka zbližavanju između nas samih, a ujedno i sa planetom Zemlja. Na današnji dan sadimo i voćke, to možete vidjeti tu. Posadili smo nekih 200 voćaka, ne namjeravamo tu stati i ujedno pozivamo sve u svojoj sredini da naprave isto. Ima će tu i naš Roland nešto dodati na sve to. Mislim da se ljudi danas previše okupiraju nebitnim stvarima, ne posvećuju se sadašnjem trenutku i svi su na neki način vlasnici neograničeno puno vremena, uz to žaleći sebe i svoju sudbinu i dajući negativnosti da ih obuzima. Ja sam se priključio na neki način zato što svakim ovim korakom kad nešto radimo za sebe, za ljude oko nas, u tom trenutku i zaista i živimo. I do sad sam mislio da je važno spasiti svijet i ljude oko nas, ali zapravo prvo moramo spasiti sami sebe, a onda ćemo moći pomoći svima ostalima. Udruga Projekt i ovi ljudi koji su se skupili oko toga mi stvara neprocjenjivo puno vrijednosti kroz ljude koje poznajem, prijatelje, i više mi drugo u životu i ne treba. Novac je samo bezvrijedna jedna stvar, posao je bezvrijedan, ono što nam zaista treba da imamo kontrolu nad svojim životima, da imamo čist zrak, čistu hranu, čiste prijateljske odnose među ljudima. Eto, toliko od mene.